Šta je čovjek kad mora biti čovjek? A kako će čovjek biti čovjek kada čovjek ne zna šta je čovjek? Ne zna šta je, ali zna da nije ono što je, bi čovjek mogao znati. Čovjekovo nije da zna šta je. Njegovo je da zna i kad ne zna da je čovjek baš zato što ne zna. I da svako znanje čovjekovo pred Gospodom ništa ne predstavlja. Ne bi čovjek nikad bio čovjek da ikad dozno šta je čovjek. Ne zna šta je, ali zna da nije ono što i kakav je sada, već je onaj koji će tek biti. Šta je čovjek? A mora biti čovjek. To jedino Gospod može znati. Koji ga je stvorio pre sebe i zbog njega sišao na zemlju. Da zbog njega postrada kao čovjek.